Leona Popović u Zrinku Ljutić svojim nastupima i rezultatima vraća nadu u hrvatsko skijanje. U slalomskoj utrci svjetskog kupa u Češkoj osvojila je visoko peto mjesto, a bio je to ujedno i povijesni dan za hrvatsko žensko skijanje, jer Hrvatska nikada nije imala dvije skijašice u pet najboljih na jednoj utrci. Evo, zadnje dvije utrke su bile stvarno super. U Češkoj Špidlerovom mlinu imala sam čak prvi dan i najbrže vrijeme druge vožnje, što me dodatno motiviralo i zato sam sljedeći dan bila još bolja i stvarno je bila, evo, super utrka, super atmosfera tamo i baš sam bila zadovoljna. Leonin plasman trenera nije nimalo iznenadio. Već sam u nekoliko navrata isticao da je ona spremna za top plasmane, sigurno top 10, to smo već vidjeli. Ja sam bio siguran da može i bolje. Pa s jedne strane vjerujem da do kraja sezone imamo još malo utrka, ali nadam se ako se neke stvari poslože, ako bude malo i sreće i zadržimo formu na ovom nivou, da možemo možda i na postelje ciljati. Naša reprezentativka i članica ski kluba Rijeka u sklopu priprema za natjecanje na svjetskom prvenstvu trenirala je na platku na stazi Radeševo 2. Prvi put nakon dosta godina da treniram na platku. Jedino što nema i sve ostalo skijališta, to da nakon treninga dođeš lijepo doma, odmoriš se dobro i sljedeći dan opet dođeš, evo, na platak, na domaće brdo. I super je, evo, stvarno, ja sam prvi put čak ovdje na Radeševo 2 na treningu i za veleslalom baš, ono, lijepa stazica, super za gušt i za trening. Koliko Leoni i njenom timu puno znači privilegija treniranja u blizini svog doma, najbolje govori podatak da 200-tinjak dana u godini provedu na raznim svjetskim skijalištima. Platak ima velike mogućnosti za treniranje, pogotovo sada kad su u funkciji topovi za umjetno zasnježivanje, jer je snijeg onda puno kompaktniji, puno tvrđi, što natjecateljima je u biti dosta bitno. Mara i Marla tek su napravile prve skijaške korake, a upravo Leona im je najveći uzor. Ja volim skijat i volim gledat Leonu i volim da Leona pobjedi. Ja isto volim skijat i volim kako Leona pobjeđiva i volim kada pobjedi. Čete i vi danas sutra pobjeđivati kao Leona? Da. Goran Leonin trener koji s njom prolazi sve i dobre i loše trenutke posljednjih 10 godina, o njoj ima samo riječi hvale. Vrlo je odgovorna i samim time što smo već 10 godina radimo oko tim, samo to je već dokaz da to nije teško, nego da kako, to je privilegija meni kao treneru i jako sam sretan s time. Čak ponekad nju treba i malo kočiti, to sam uvijek naglašavao, jer nekad zna biti ići preko svojih granica. 18. veljače Leonu čeka nova borba za medalju na svjetskom prvenstvu u Francuskoj. Nadam se dati sve od sebe, stvarno zadnje dvije utrke su bile super, super sam se skijala i osjećala i želim nastaviti u tom ritmu, dobro se sad malo odmoriti, ponovo trenirati i dati sve od sebe, naravno. Ja uvijek napadam medalje i želim dati sve od sebe, ako se ostvari odlično, ako ne, neće ovaj put, bit će sljedeći put. Riječanki Leoni Popović tek je 25 godina i za sebe već ima niz velikih rezultata, a Leona iz Zrinka posljednjim su plasmanima vratile Hrvatsku konačno u sami vrh ženskog skijanja.